6. august 2014. godine, 1 sat i 35 minuta nakon ponoći. Kao što smo već izvještavali ciljeni gledatelji u našim informativnim emisijama tokom protekle večeri, Tuzlu i područje Tuzlanskog kantona u poslijepodnevnim satima 5. augusta zahvatilo je jako nevrijeme, praćeno kišom i grmljavinom. Informacija o šteti nanesenoj poplavama stanovnicima Tuzle i Tuzlanskog kantona, kao i informacija o pokretanju klizišta, još uvijek nemamo. Vjerujemo da ćemo ih imati u jutarnjim satima. Samo za vas, ekipa Radio Televizije Slon u sastavu Begzad Musić i Dino Durmić obišla je nekoliko lokacija u Tuzli, među kojima ću izdvojiti Pingu, koja je i ovoga puta poplavila, zatim most u blizini Tehnološkog fakulteta, gdje je također vodostaj jale narastao i viši je od normalnog, parking u blizini Tuzlanskog naselja Zlokovac, gdje je stradalo nekoliko automobila naših sugrađana koji još uvijek pokušavaju ispumpati vodu iz istih, i svakako zapanjujuća i zastrašujuća situacija iza mojih leđa. Evo vidite dakle koliki je vodostaj rijeke Jale na ovom mjestu u blizini zgrade Cipelići u Tuzli. Nadamo se da će se situacija do jutarnjih sati smiriti i da će život stanovnika Tuzle, ali i ostalih općina Tuzlanskog kantona biti nastavljen u normalnom kontinuitetu.